Izrada banera u Flashu. Izaberite ActionStrip 3.0, veličinu radnog prostora postavite na 600x150. Broj frameova po sekundi 12. Iz menija File primijenite naredbu Import i Import u library. Uvedite tri slike koje su veličine 600x150. Kliknite na panel Library pa na radni prostor postavite prvu sliku. Konvertujte sliku u simbol. Kliknite na sliku, pritisnite F8 na tastaturi, simbolu dajte ime slika 1, type Movie Clip, OK. Dodajte keyframe na 24. mjesto. Dodajte keyframe na 30. mjesto. Dok ste na 30. mjestu, kliknite na sliku, style, alfa postavite na 0. Između 25. i 30. mjesta primijenite naredbu Create Classic Twin. Zaključajte ovaj sloj i dodajte novi sloj. Na 24. mjestu dodajte keyframe. Zatim sa panela Library prebacite sliku 2 na radni prostor. Konvertujte sliku u simbol. Simbolu dajte ime slika 2. Type je Movie Clip. Zatim dodajte keyframe na 30. mjestu. Dok ste na 25. mjestu na timeline, kliknite na sliku sa panela Properties i izaberite naredbu Alpha, Alt Alpha postavite na 0. Primijenite naredbu Create Classic Twin između 25. i 30. mjesta. Dodajte keyframe na 54. mjestu. Zatim dodajte keyframe na 60. mjestu. Kliknite na sliku, alfa postavite na 0. Primijenite naredbu Create Classic Twin između 54. i 60. mjesta. Zaključajte sloj 2. Dodajte sloj 3. Na sloju 3 dodajte keyframe na 54. mjesto. Dok ste na 54. mjestu na timeline liniji, ubacite sliku 3 na radni prostor. Zatim, dodajte keyframe na 60. mjesto na trećem sloju. Primijenite naredbu Create Classic Twin. Na 54. mjestu kliknite na sliku. Color Alpha postavite na 0. Dodajte keyframe na 84. mjesto. Dodajte keyframe na 90. mjesto. Dok ste na 90. mjestu, kliknite na sliku, style alfa postavite na 0. Otključajte prvi sloj, zaključajte treći sloj. Na prvom sloju dodajte keyframe na 84. mjesto. I na 90. mjestu. Dok ste na 90. mjestu, kliknite na sliku, alfa postavite na 100, primijenite naredbu Create Classic Twin. Zaključajte prvi sloj, uključajte treći sloj i primijenite naredbu Create Classic Twin između 84. i 90. mjesta. Da biste pogledali animaciju, primijenite kombinaciju tastera Ctrl i Enter.